Moji su izbjegli iz Župje Brajković 1993. godine, nastanili su u Novoj Biloj do 1997. 1997. smo došli ovdje u Novi Travnik i tu smo, evo do dana današnjeg. Školu sam osnovnu i srednju završio u Novom Travniku, ovdje nisam bio u Sjemeništu. 2014. sam upisao Katolički bogoslovni fakultet u Sarajevu i tu sam onda u bogosloviji i tu je moje. Za đakona sam zaređen 12.1. ove prošle godine. Đakonski praktikum sam obavljao u Župi Kupres 7 mjeseci, evo idem sad i kao kapelan gore. Put do svećeničkog poziva za velečasnog Jadranka je bilo smireno promišljanje punih 14 godina. Ko malo dijete sam ministrirao ovdje u crkvi, nastavio kroz srednju školu, znači do 4. srednjeg sam ministrirao. To se zavoli. Tad nisam ko sad svećenik, tad sam bio ministar, ali sam volio ići u crkvu. Fino mi je bilo vidjeti mog župnika koji s krunicom oko crkve šeta i moli. I to sam, zašto ja ne bi pokušao to? I onda je sigurno Bog na neki način mene podupro u tome, mome cilju da budem svećenik. Obiteljska situacija i veliko ratno stradanje s majčine, a i očeve strane, je don Jadranka očvrsnulo i uvijek utjecalo na odluku. Hoću biti svećenik. Znači moja s mamine, a i statine je stric poginuo isto. Znači, mama je izgubila 3 brata i oca u 2 dana. To je Župa, Brajković. Svetog Petra i Pavla, selo Čukle. I sigurno ta tragedija vidim kroz svoju baku koja... Serafinu Laus. Da, ona koja je doživjela tu tragediju i to je križ veliki. Znači, djece nema, ali opet je jaka. To je meni možda i pomoglo malo da doće kušnje, doće izazovi, doće, ali vjeru kruncu u ruke i ne treba se bojati ništa. Mladomisničko slavlje je za svaku župnu zajednicu veliki događaj koji nadahnjuje i krijepi. Još jednu mladu misu, prošle godine smo također imali mladu misu i ovo je četvrta mlada misa u ovoj mladoj župi Vrbosanske nebiskupije u Novom Travniku. Četvrta mlada misa naše župe. Tako da vjerujem da su i moji župljani, ma svi ne da vjerujem, nego znam sigurno da su svi ponosni i s nestrpljenjem čekamo da se mlada misa, četvrta mlada misa dogodi ovdje u ovoj župi. Zašto Bog pozove nekoga za svećenika? To je misterij koji zato i ne treba posebno pojašnjavati. Uistinu je to misterij. Dakle, da Bog uzima ne baš uvijek mudre ni umne, nego ima Bog neke svoje sigurno parametre po kojima on bira ljude u poziv za svećenike, redovnike. Ja vjerujem da je Bog imao sigurno puno mudrih odluka i planova, ali eto, izabrao je možda nas. Posredni Bog mudre, izabra lude. Vjerujte i to onaj je dio, ali svakako, hvala mu što je mene izabrao. Nikad nisam došao, doveo u pitanje svoje zvanje, niti sam ikad pomislio da nisam trebao biti ovo što jesam. I kako uvijek svećenici, većinu sam čuo koji kažu, kad bi se ponovno rodio, bio bi svećenik. I uistinu je tako. Pa Sveti Ivan Pavao II. Rekao jednu rečenicu da je zvanje pustolovina koja se isplati živjeti do kraja. U toj pustolovini bit će sigurno i lijepi trenutaka, i tužni trenutaka, i trenutaka kada će čovjek možda razmišljati da li je to za mene kolebat se malo. Ali eto, tu je vjera, tu je molitva, pa ćemo polako s milošću Božjom živjeti do kraja.